zvijezdama Osječani i dalje vikendom mogu uživati u programu Promenada. Sinoći tako kod secesijskog Zdenca nastupio vokalni sastav Akvarel. Svojim akapela pjevanjem poznati domaćih i stranih hitova, članovi Akvarela razveselili su brojne šetače uz rijeku Dravu, koji su rado zastali kako bi poslušali njihove izvedbe. Dobra atmosfera potrajala je sve dok se nije smračilo, a ovaj vokalni sastav pozvao je svoje sugrađane da i dođu poslušati na nekom od njihovih sljedećih nastupa. Why won't you come on over?